Pozdrav svima i dobrodošli na naše satove kuhanja u prirodi. Šalu na stranu, današnja tema je zapravo dosta ozbiljna. Nalazimo se na rubu polja Jezero i ova građevina koju vidite iza nas je zapravo današnja tema. Jedno 10-ak dana je tu stalno padala kiša, a kada ovdje pada kiša tako dugo, dogodi se ovo. Ovi uvodni kadrovi poplave koje ste upravo vidjeli su jako bitni zato što nas uvode u cijelu priču i ovaj objekt koji danas snimamo je zaslužan da ovo što ste sad vidjeli ne izgleda ovako. Danas ćemo vas upoznati s ovim jako zanimljivim i jako važnim objektom. Reći vam zašto za Frantu Nječa kažu da i mrtav hrani ovdašnji narod i kakve veze sa svim tim imaju Turci. Došlo je vrijeme da vam kažemo gdje zapravo danas idemo. Idemo posjetiti tunel Maričevac, to je jedno jako zanimljivo i u principu jako važno mjesto za ljude koji žive na području Ploča, Vrgorca i okolice. Osobno mene, kad sam čula priču koja stoji iza toga, me jako fasciniralo kako to sve, zašto je tunel toliko bitan za ovo područje i baš nam je drago da možemo to danas s vama podijeliti. Staza do tunela nije markirana, ali je poprilično prohodna, tako da tu nema problema. Bitno je samo znati gdje je ulaz i nakon toga je sve ok. Sad kako su poplave zadnjih dana dosta aktualne i kako su kokorići najviše nastradali u tim poplavama, važno je naglasiti da je zapravo da nije ovoga tunela, da bi te poplave bile još dosta gore, dosta izraženije kako je to nekad prije u povijesti bilo. Malo je provlačenja, a malo nije. Uglavnom sve je to ok. Tu dolazimo do dijela gdje se jako dobro vidi to jezero koje je nastalo nakon obilnih kiša. A koje će se još bolje vidjeti kasnije
I sva ta voda koja je u tom jezeru ide kroz tunel Maričevac dalje u Baćinska jezera. Jedna zanimljivost je da smo se prije samo mjesec dana kroz polje koje je sad potpuno prekriveno vodom mi vozili na biciklima. Sada možemo jedino brodicom. Evo, tu se vidi zapravo i nazovimo to glavna zgrada tunela. I tu je ogromno jezero koje je zapravo u ljetnim mjesecima polje. Ovdje je opet džungla dio. Najvažnije informacije o tunelu Maričevac rećemo kad dođemo do tunela, što će biti uskoro, zato što će onda neke stvari biti dosta jasnije i fotografije arhivske koje ćemo prikazivati imat će više smisla. Spomenut ćemo za sad samo da je za izgradnju tunela najzaslužniji fra Ante Gnjeć i da je tunel građen od 1936. do 1938. Evo nas i na kraju puta. Tu je opet malo džunglovito. I tu je jedno račvanje lijevo i može se ići u jezero, a desno idemo do tunela. Mogli smo. I gotovo, za nekih 15-20 minuta smo došli do ove kuće koja je služila ko zna čemu. Možda uopće nije vezana za tunel kao takav, ali fora. I glavna građevina tunela nalazi se tu. I to otprilike izgleda ovako. I ispod ovoga je tunel. Ovo je služilo kao vjerovatno kontrolna soba za ustavu koja je bila dole. Znači ovaj tunel ima ogromna vrata koja su se zatvarala po potrebi. Glavna zgrada, a tu desno će se vidjeti zapravo tunel i o čemu je tu riječ. Opa. Oho. Tu se vidi jedan aktualni problem zapravo. Popriličan problem i sve ovo će nažalost završiti u Baćinskim jezerima. Evo te. Situacija je grozna. Da. Utekao. Idemo pogledati par kadrova iz zraka da vam bude zapravo jasnije o čemu se ovdje radi. Ovo je rijeka Matica i
ovo ogromno jezero to je posljedica svih ovih kiša. Kiše koja je padala zadnjih 10 dana. I tunel Maričevac je zapravo pomogao cijelom tom kraju da se riješite bar jednog dijela te oborinske vode koja padne i poplavi cijelo jezero. Ovi kadrovi iz zraka koji sada gledamo prikazuju polje jezero u daljini i ovaj dio plina jezero ispred nas. Mi smo sad zapravo na dijelu koji se zove Plina jezero i tu je mjesto gdje je tunel Maričevac smješten. I tu se vidi kolika je to zapravo količina vode koja se slijeva do ovoga tunela i nakon toga ide dalje u Baćinska jezera. Iz Baćinskih jezera je prokopan još jedan tunel koji je dosta kraći nego tunel Maričevac. Tunel Maričevac inače ima 2 km. Ovaj manji tunel na Baćinskim jezerima mislim da nema ni 100 metara. I taj drugi tunel vodi tu vodu dalje u Jadransko more i uljeva se u mjestu Baćina pored Ploča. Ne znam se vidi ovdje. Tu je još ova mjerna linija skroz je potopljena. Je. Mi inače ljeti dođemo ovdje za vrijeme sušnog razdoblja, kad je tunel prazan, odnosno skroz i suh, može se proći kroz njega i napravimo dosta često neke fotografije, zezamo se. I vidimo boce cidokora koje budu na vrhu, zato što sva ova voda sada zapravo, ne znam, jednom smo prolazili kroz tunel, vidjeli smo granu koja je bila na vrhu, koja je zaglavljena bila, pa onda boce raznorazne, najviše to bude cidokora, zato što je ipak riječ o polju, međutim nema opravdanja zašto ovo završava u Baćinskim jezerima. Eto, toliko od toga. Kolika je visina tunela otprilike? Ne znam. 7-8 metara, evo ovdje 8 metara. Znači visina tunela je 7 metara. Evo ovako to izgleda s te druge strane. Znači sve to protiče kroz tunel. Ništa, Andreja, vidimo se na eko akciji na Baćinskim jezerima u proljeće. Očito. Jel se da zapravo ljudima pokazati kako to izgleda na Baćinskim jezerima? Može, zašto ne? Ajde, lovi. I evo nas ovdje s ove strane tunela, u Peračkom blatu. Kao što vidite, ovako to izgleda s ove strane. Velika količina vode. Koja prolazi kroz tunel i ulazi u Baćinska jezera. Ljeti je ova visina vode puno manja i zapravo cijeli onaj dio koji je poplavljen je ljeti parking i plaža. Ono što je zanimljivo je da se s ove strane na Baćinskim jezerima odnosno nakon kiša voda podigne za nekakva 2 do 3 metra, ovisi o količini padalina. Mislim da je to u ovom trenutku vjerovatno najviša količina padalina u zadnje vrijeme, tako da je voda poprilično visoka. Osim velike količine kiše koja je pala u zadnje vrijeme, na ovom cijelom području brda koje vidite i sva brda koja okružuju Staševicu i cijelo polje jezero, nalazi se velik broj izvora, prirodnih izvora vode i za vrijeme velikih padalina i oborina ti izvori poplave i rijeka Matica koja protiče kroz Staševicu u potpunosti poplavi i tako u principu i nastane ovo jezero i zato je ovolika količina vode koja trenutno ovdje prolazi. Evo i to je bilo sve od mene s ove strane tunela, sad se odjavljujemo i prelazimo, odnosno vraćamo se nazad na drugu stranu tunela.
I evo nas, opet smo na Maričevcu, odnosno Krotuša, ovaj dio se zove Krotuša. Neki zovu tunel Maričevac, neki ga zovu Krotuša, neki ga zovu Vrgorski tunel, mi ga zovemo Maričevac. Sad idemo popiti jednu kavu i onda nakon toga idemo proći kroz ovu glavnu zgradu da vidimo kako to izgleda unutra. Dok Andreja pravi juhu, mi idemo obići ostatak lokacije. Tu je ulaz. Pa da vidimo što nas čeka. A tu ima svega. Najviše sjena. Evo tako to izgleda tu. Tu ima i poprilično velikih gnijezda od pčela ili osa. A ostalo je sve više manje sjeno. Tu izgleda kao da žive vjerojatno divlji golubovi. Jer je to njihovo djelo. Čak ima i perja. Idemo pogledati još tu gore šta ima. Ok, to je to zapravo. Trenutno tu nema ništa zanimljivo. Možda nekad prije bilo. Više nema. Međutim, idemo vidjeti tu ispod. Tu se dole ne može ući, ali možda možemo vidjeti ima li šta zanimljivoga. Kako ćemo? Napravo tu je neki otvor kroz koji su izletali divlji golubovi malo prije. Idemo pokušati naći nešto da se popenjemo pa da povjerimo unutra. Vidjet ćemo ima li što u okolici. Kako ide kod vas? Evo. Oho. Tu je jedan okvir starog kreveta koji možemo iskoristiti možda da se popnemo tamo. Ništa ne pitaj. Ima li koga? Evo, tu su skale i tu se vidi koliko je to. Znači to gore je prostorija sa sjenom iznad, a tu dole ima nekih, ja mislim sigurno 10 metara do vode, ne znam koliko se vidi, i tu su skale. Skale koje idu do vrha. I to je to. Tu, osim toga, nema ništa. Lokaciju smo više manje obišli, nije to ništa veliko. Zapravo riječ je samo o ovoj jednoj građevini. I sad je tu na redu malo lekcija iz povijesti.
Tako da će vam Andreja ispričati nešto o Fra Anti Gnječu i kako je to sve bilo i kako je teklo, kako se to zapravo izgradilo. Fra Ante Gnjeć je bio svećenik tu iz obližnjeg sela koji je po dolasku na službu na području Staševice odlučio se malo više angažirati po pitanju izgradnje tunela jer je vidio da to predstavlja veliki problem ljudima, da svake zime njima sva polja poplave, a ljudi su i dan danas pretežito žive na ovom području i bave se poljoprivredom. Polje je da, jako umjesto veliko. ribarstva. Moglo su se zapravo baviti ribarstvom. Polje jezero je zapravo i najveće vinogorje u Hrvatskoj, koje opet možda ne bi bilo najveće vinogorje u Hrvatskoj da ovaj tunel nije izgrađen. Tako da polje plavi i dalje više manje svake godine, nekad više, nekad manje. I ovaj tunel je zaslužan da dobar dio te vode odvede u Baćinska jezera. Kad se tunel izgradio, to je bio najveći događaj. Otvorenje samog tunela, vidjet ćete fotografiju otvorenja tunela. To je bio jedan od najvećih događaja u okolici u tog dana. Došli su i biskupi iz cijele Hrvatske, dobar dio Makarskog primorja je došao tu na otvorenje. Da, ljudi iz Neretve su pješke dolazili i onda su se vraćali nazad kroz tunel. Nazad na Neretvu. A tunel kad je prvotno napravljen, on nije bio ove veličine kakav je danas. On je negdje 60. godina širen, tako da je bio puno manji. Tijekom izgradnje je poginula jedna osoba, a ostalo je više manje sve prošlo ok, u redu. Iako se odužilo, zapravo to je planirano puno prije, međutim, eto, trebalo je dosta lobiranja i dosta posjeta kralju da se to realizira. Da, Fra Ante Gnjeć je u nekoliko navrata posjećivao kralja i molio ga da osigura sredstva za izgradnju tunela i prvi put je kralj rekao dobro, može, dobit ćete ne znam koliko milijuna dinara. Međutim, ta sredstva nisu nikad sjela tu na račun njihove zadruge, pa je Fra Ante Gnjeć ponovno išao tamo kod kralja, ovaj je pozvao na večeru. Međutim, Fra Ante Gnjeć je sa sobom ponio kruh suhi s malo soli i rekao je da on neće jest ništa drugo nego ono što jede njegov narod, obzirom da su jako siromašni, oni stvarno u zimskim mjesecima nakon velikih poplava su bili baš na rubu siromaštva. I onda je kralj rekao, ok, sad dobit ćete te novce, izgradit ćete taj tunel i evo, tako je bilo. S tim da su i poplave na te 2 godine dok se tunel radio, poplave su stalno usporavale radove. I tada kad je tunel rađen nije bilo nikakvih strojeva, to je bilo prije skoro 100 godina. Tako da sve su radili ljudi ručno. Ručno i dinamit. Da, ručno i dinamit i plaća je bila, koliko je ono bila? Za ove koji su radili, ja mislim, bila 8 dinara, a za ove koji su postavljali dinamit je bila, mislim, duplo veća. Ostali smo dužni još jednu informaciju, a to je kakve veze sa svim tim imaju Turci. Pa kad su oni tu žarili, palili i osvajali, napokon su bili potisnuti nakon nekog vremena i dok su bježali, oni su zatrpali ponore koji su tu prirodno postojali, pošto je polje jezero Krško polje. Zatrpali su te ponore i zapravo oni su donekle pogoršali taj problem plavljenja cijelog tog polja. Nakon toga su pokušavali Francuzi nešto iskombinirati, sve je to bilo zapravo ništa i dalje je polje plavilo i dalje je bilo problema. To bi bilo to, vidimo. Dobro. Evo nas na kraju još jednog videa. Još jednom hvala svima koji su pogledali i šta imamo na kraju reći. Ništa, bacajte manje smeća. Da ne bude to ovako. Brinite o prirodi više i uživajte u prirodi. I bit će nam super.